Plantažu lješnjaka je Kobegići u Vlasenici, koja za većinu stanovnika povratnika znači izvor egzistencije, danas je posjetio Edin Ramić, federalni ministar raseljenih osoba i izbjeglica. Danas smo obišli porodično gazdinstvo Begića koji su faktički svojim sredstvima sve ovo uradili, napravili od sredstava koja su zaradili izvan Bosne i Hercegovine, tako da na ovaj način življavaju samo ovaj zaseok, obnavljaju svoje imanja i to je nešto što je lijepo vidjeti i rijetkost je vidjeti ovako lijepo dvorište u Bosni i Hercegovini, vjerujem, a ne samo u povratničkim sredinama, tako da dijelim utisak svih onih koji su posjetili ovo imanje, da je jedno prelijepo imanje. Što se tiče nas kao federalnog ministarstva, mi ćemo vidjeti danas sa gospodinom Begićem o kojoj on vrsti pomoći razmišlja, šta mu možemo konkretno pomoći u radu, s obzirom da su oni i registrovali gazdinstvo i neko preduzeće, ali kao fizička lica su tu prijavljeni, tako da raduje me da ćemo mi kao ministarstvo uzeti učešće u podršci širenju ovoga gazdinstva. Ja se nadam da će ovo biti neki inkubator koji će dalje pomoći da se razvija kompletan ovaj kraj, a svakako proizvodnja ovako kako je zamišljena, ona predstavlja jedan izuzetan pol rasta koji može biti generator faktički i udružiti manji proizvođači u jednu cilinu dalje nastupiti na tržištu. Jedan od vlasnika preduzeća je Mujo Begić. Živi i radi u Italiji, a ulaže u svoje Begiće kako bi pokazao da u Bosni i Hercegovini ima perspektive i da se kvalitetnim projektima može osigurati održiv povratak stanovnika na područje Vlasenice. Da naglasim da sam zaista prezadovoljan i više nego sretan da nam je ministar ovdje došao da obiđe. Jako mi je drago, ne samo zbog mene, nego i zbog samih ovih mojih komšija ovdje, ljudi koji radi se sa nama. Mi projekat smo počeli, znači prvo sam počeo sa analizama zemlje, računajući da sam pronašao taj lješnik, znači počeli smo analiza zemlje, analiza vode i 2017. godine počeli smo pomalo da pripremamo. Tako da je 2018. firma osnovana, Eko Begići. Zadovoljan sam sa projektom, zadovoljan sam sa uspjehom na terenu što lješnika, što samih ljudi koji dolaze ovdje da radi, moje komšije, moji vlasničani praktično. Za sad je na plantaži na privremenim poslovima koji počinju u februaru, a završavaju u decembru, dnevno angažovano oko 30 povratnika. Zovem se Stanoje Malčinović, ovo sam se vratio 2002. godine. Znači, povratnik sam na opštinu Vlasenica, susjedno selo ovdje Đamđići. Ovdje u Begićima radim već od septembra mjeseca. Što se tiče rada, poljoprivreda, ku poljoprivreda nikad nije ni bila lahka, ali nije ni teško. A što se tiče plaćanja i to sve u redu, znači zadovoljni smo sa gazdom, ja se nadam da je on zadovoljan s nama. Šta da kažem, imam ćerku, 25 godina nezaposlena, imam sina, 14 godina, ide u školu ovdje, supruga isto nezaposlena, ovo što radimo ovdje, to nam je sve. Ja sam Jasmina Maljišević, znači ovdje već 4 godine kako radimo. Znači imam ćer isto ide ovdje na fakultet, prva je godina, sin mi, četvrti srednji sada to završaje, znači ovdje smo evo četvrta godina kod Muje kako radimo. Ovdje nam je jedino eto što imamo gdje da zaradimo, znači nigdje drugo, jedino ovdje nam. Cilj projekta kojeg implementira preduzeće Eko Begići je podići nasade lješnjaka na 100 hektara i dati podršku povratnicima da na svojim posjedima uzgajaju stabla lješnjaka.